Iz knjige Izlaska. Gospodin reče Mojsiju i Aronu: ovo objavite svoj zajednici izraelskoj i recite: neka svatko po porodici pribavi jedno živinče. Neka uzmu krvi i poškrope oba dovratnika i nadvratnik kuće. Meso, pečeno na vatri, neka se pojede te iste noći s beskvasnim kruhom i gorkim zeljem. Opasanih bokova, s obućom na nogama i sa štapom u ruci. Jedite ga žurno, to je Pasha Gospodnja. Pasha ili prijelaz iz ropstva u slobodu bio je dugo iščekivani trenutak isprepleten zazivima i molitvama da Gospodin daruje svome narodu slobodu. I sada u noći prijelaza narod u pashalnom blagovanju sklapa savez s Bogom. Ponovit će to i na brdu Sinaj. Krvlju žrtve poškropili su dovratnike i nadvratnik kuće, obilježili vrata u znak saveza i izabranja. Domovi koji su nosili taj znak bili su pošteđeni smrti prvorođenaca. Mi danas stojimo pred novim prvorođencem, odnosno prvim prvorođencem. Sada je on sam žrtva koja se daruje nama kao hrana. Svojom krvlju opečatio je naše živote, oprao naše krivice i vodi nas prema slobodi. Sakrament Euharistije postaje vrelo života za one koji s vjerom i čistim srcem blaguju tu novu Pashu na posljednjoj večeri. U njoj Isus predaje svoje tijelo i krv za sve ljude, a to će dan kasnije i ostvariti na Lubanjskom brdu i na putu koji vodi dotamo. Taj put počinje tu, u dvorani blagovanja i darivanja svoga tijela i krvi učenicima. Još uvijek ne razumijemo što nam je učinio. Još uvijek nam srce pomalo ostaje pozaspalo kao u Getsemaniju. Još uvijek nismo spremni uz njega bdjeti jer nas svladavaju naši umori. I onda kada je galama Velikoga petka utihnula, on se i dalje predaje za nas i hrani našu glad za slobodom i životom koji je vječan.